Cijepljenje, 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 to je ono što slušamo već tjednima, mjesecima i sada kada je cjepiva dovoljno, eto malo to teže ide. No svejedno, više od 3 milijuna doza je podijeljeno, oko 1,5 milijuna ljudi je primilo obje, oko 1,5 milijuna je dobilo samo jednu dozu. U posljednje 24 sata više od 11 000. E sad i dalje postoji neki određeni strah od onih koji odvaguju cijepiti se ili ne, kako bismo te strahove pokušali barem malo odgnati. Tu nam je stigla iz Halmeda Morana Pavičić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Točnije da ne pogriješim, vi ste glavna koordinatorica Nacionalnog centra za nuspojave i farmakoepidemiologiju. Tako je. Ne može biti bolji sugovornik onda za danas. Odmah da vas pitam, dakle, 3 milijuna doza je podijeljeno. Koliko ste dobili prijava za nuspojave? Zaključno s jučerašnjim datumom zaprimili smo nešto više od 4500 prijava sumnje na nuspojave za cjepiva protiv bolesti COVID-19, točnije 4515. Od toga se oko 2500 prijava odnosilo na cjepivo proizvođača Pfizer, oko 1500 na cjepivo proizvođača AstraZeneca, 80 na cjepivo proizvođača Janssen, a oko 500 na cjepivo proizvođača Moderna. E sad, te brojke koje ste mi rekli, da li one donekle korespondiraju sa omjerima tog podijeljenog cjepiva ili to znači da više prijavljenih nuspojava na Pfizer znači da Pfizer izaziva više nuspojava? Ne, ono što je u stvari važno naglasiti, taj visoki broj prijava sumnje na nuspojave ne ukazuje nužno na određeno sigurnosno pitanje, već je indikator same kvalitete sustava prijavljivanja i visoke osviještenosti kako zdravstvenih radnika koji znaju i koji su obavezni prijaviti sumnju na nuspojavu, ali tako i samih pacijenata. Svaka prijava nam je važna i čini dio dokumentacije o sigurnosti primjene cjepiva i dalje se analizira i koristi se za procjenu sigurnosnog profila. Kada stavimo u omjer broj prijavljenih nuspojava i utrošenih doza, te su relacije u principu podjednake za sva četiri trenutačno odobrena cjepiva u Europskoj uniji. Na što se ljudi najviše žale? Što im se događa jednom kada se cijepi? Najčešće zaprimljene prijave sumnje na nuspojave su neozbiljne, njih oko 75%, i uglavnom se radi o povišenoj tjelesnoj temperaturi, zatim o reakcijama na mjestu primjene kao što su odjecanje, crvenilo ili bol, bol u mišićima, bol u zglobovima, zimica, tresavica, te umor, slabost i malaksalost. Te sve reakcije su očekivane, one su navedene u odobrenom sažetku opisa svojstava lijeka i uputi o lijeku za sva četiri cjepiva. Obično se javljaju unutar nekoliko dana od primjene cjepiva, jednako tako i prolaze kroz nekoliko dana i uglavnom ne zahtijevaju nikakvu terapiju ili eventualno simptomatsku terapiju hladne obloge, lijekove za snižavanje povišene tjelesne temperature ili lijekove protiv bolova. Koliko ima onih ozbiljnih, recimo, nuspojava gdje se to malo situacija zakomplicira? Od do sada ocijenjenih prijava, oko 25% čine prijave koje zadovoljavaju jedan od kriterija prema kojima se smatraju ozbiljnima. Tu se najčešće radilo o opsežnom oticanju, opsežnoj lokalnoj reakciji, zatim vrlo visokim temperaturama iznad 39,5 stupnjeva. Zabilježene su reakcije pareze lica, odnosno periferne slabosti jedne strane lica. Ova reakcija je obično povezana sa otokom tkiva koji pritišće živac i također je najčešće riječ o prolaznom stanju. Zabilježene su tromboembolijski događaj. Zatim to je ono čemu se najviše i pričalo. Tako je, o tome se jako da pričalo. U većini slučajeva takvi događaji jesu zahtijevali hospitalizaciju, ali u trenutku prijave je oporavak već bio u tijeku. Pacijenti su dobili odgovarajuću terapiju i pušteni su kući iz bolnice. Zatim smo zabilježili nešto nesvjestica koje su također očekivane nuspojave, ne samo cjepiva protiv bolesti COVID-19, već općenito svih cijepljenja, jer nakon svake primjene cjepiva u stvari moguća je takozvana psihogena reakcija i u tom slučaju je u stvari važno poduzeti mjere opreza da ne bi došlo do ozljede u slučaju pada. I među najčešćim smo zabilježili neposredne reakcije preosjetljivosti. To su reakcije koje nastaju unutar 4 sata od primjene cjepiva. One se najčešće manifestiraju kao osip, svrbež ili koprivnjača. U pojedinim slučajevima mogu se zakomplicirati pa biti praćene oticanjem lica ili usta, takozvani angioedem ili anafilaktička reakcija. Međutim, također u gotovo svim prijavama je došlo do potpunog oporavka nakon promptne primjene odgovarajuće antialergijske terapije, a zbog toga se u stvari i sjedi na punktu 15 do 30 minuta kako bi se moglo popratiti i pravovremeno reagirati. Ako se nešto dogodi da se to može zanimati. Ono glavno pitanje, postoje li smrtni slučajevi nakon cijepljenja da se može dovesti u direktnu vezu cijepljenje sa smrtnim ishodom?
Mi smo do sada zaprimili 8 prijava u kojima je samo vremenski cijepljenje bilo povezano sa smrtnim slučajevima. Nije utvrđena uzročno-posljedična povezanost. Te 33 prijave sumnje na nuspojavu smrtnog ishoda nakon cijepljenja. U 8 takvih prijava povezanost je ocjenjena kao nije vjerojatno povezana sa cijepivom, što znači da su osobe imale brojne druge rizične čimbenike koje su vjerojatnije pridonijeli, nažalost, smrtnom ishodu. A u preostalom broju slučajeva se čeka dodatna dokumentacija kako bi se mogla završiti i provesti potpuna ocjena. I sad, što zaključiti, što reći ljudima koji imaju ono što, ta riječ koju slušamo tako puno od izbijanja pandemije, koji imaju te komorbiditete, koji imaju teška neka stanja, što njima reći, a da ih se motivira na cijepljenje? U svakom slučaju bi se trebali posavjetovati sa svojim liječnikom, izabranim liječnikom obiteljske medicine, odnosno u slučaju specifičnih stanja sa liječnikom specijalistom koji ih vodi i po kojem se prate. Svaki organizam je individualan i odluku o cijepljenju i izboru cijepljenja treba donijeti u suglasnosti sa liječnikom. Sad, koliko sve ove prijave za te nuspojave korespondiraju s onime što možemo pratiti u svijetu? Jesu li Hrvati skloni prijavljivati nuspojave, manje skloni? Jesu li te nuspojave nešto drugačije od onoga što vidimo u svijetu? Kada usporedimo podatke kojima raspolažemo u nacionalnoj bazi sa onima iz europske i svjetske baze nuspojava, oni su poprilično slični. Na europskoj i svjetskoj razini su također najčešće zabilježene ove očekivane i neozbiljne reakcije koje smo malo prije spominjali. Samo da to razjasnimo, kada kažete neozbiljne, to nisu to se jednostavno radi o ovim blažim oblicima. To znači se radi, to je u stvari regulatorni pojam, jer mi moramo regulatorno razlučiti da li je prijava neozbiljna ili ozbiljna. To ne znači nužno da ove ozbiljnost i težina nisu sinonimi. Znači, ne znači da osoba koja je imala nuspojavu koja nije klasificirana prema točno određenim kriterijima kao ozbiljna, ne znači da nije bila teška. Može nekoga 5 dana onesposobiti visoka temperatura, pa ne može ići na posao na bolovanju, malo mu je teže, ali to je čisto regulatorno kako se one po točno utvrđenim kriterijima moraju klasificirati. Jasno. I sada, prije dok je praktički bilo jedno cijepivo na raspolaganju, ideš, cijepiš se, ne postavljaš puno pitanja. Međutim, sada čovjek zaista može birati što god hoće. Sad, postoji li neka preporuka, ako ste mlađi, možda bolje da idete na ovo cijepivo, ako ste stariji od 65, možda bolje uzmite ovo cijepivo. Postoji li nekakva preporuka po tom pitanju? Pa, ova sva 4 cijepiva koja su odobrena se u principu razlikuju već i u populaciji koje su namijenjena. Cijepiva proizvođača Pfizer i Moderne, mRNA cijepiva, osim što su odobrena u odrasloj populaciji, odobrena su i u populaciji od 12 do 18 godina, za razliku od AstraZeneca i Janssena koji to nisu. Oni su odobreni samo od 18 godina nadalje. Tako da tu već postoji razlika. Sva 4, naravno, pri donošenju odluke o cijepljenju treba vidjeti da li je kontraindicirana primjena u određenom stanju. Sva 4 cijepiva su kontraindicirana, odnosno ne smiju se primijeniti u slučaju preosjetljivosti na djelatnu tvar ili neku od pomoćnih tvari. AstraZeneca ima još 2 dodatne kontraindikacije, Janssen 1, tako da u svakom slučaju liječnik treba uzeti u obzir te sve podatke prije nego što donese odluku skupa sa osobom koje cijepivo odabrati. Dakle, da zaključimo, ako imate bilo kakve sumnje, konzultirajte se s liječnikom, postoji cijepivo za vas. Tako je. Puno vam hvala na gostovanju danas. Hvala vam.